Evo, dobro večer. Još jedanput svima, moje ime je Balint i 20 sati, možemo početi ako me i dalje čujete. Moram priznati da ste mi već nedostajali. Inače svaki tjedan, svaki onaj ponedjeljak tako brzo prođe i kao da svaki dan držim webinar, ali evo nažalost, a na vašu sreću, prošli puta nisam bio u mogućnosti, malo sam produžio vikend u Budimpešti. I e, dobili ste još boljeg predavača nikicu. I s razlogom je muzike nema. E, muzike smo ugasili. Znači, možda negdje u pozadini kod vas nešto svira. Tako da evo drago mi je da sam ponovo među vama i da vam mogu dati sve informacije. Ako ima netko tko prvi puta sluša ovaj webinar, pa samo neka se javi tu dolje u chat, neka napiše nešto ja prvi puta ili nešto tako. Tako da znam kojem slušateljstvu pričam. A ovu sliku što vidite, to je najnovije vozilo Unicar. Evo Sjepan, super Sjepane, drago mi je da ste među nama i da me slušate. Ja ću pokušati u ovih 60 minuta objasniti što je Skyway, zašto smo mi tu, zašto slušamo ove webinare, koje mogućnosti, koje interese, zašto koristimo ovih sat vremena u ovom večernjem, periodu kada bi možda mogli gledati televiziju, igrati se na kompjuteru ili jednostavno odmarati, možda večerati, svako ima nekakve svoje zanimacije. Ono što ja mogu reći, da što sam u Skyway od četvrtog mjeseca prošle godine u 2016., a već 24 godine radim sa kompanijama, uglavnom marketing i prezentacije. Mogu reći da je ova kompanija sada u ovih stotinjak što smo prošli, upoznali, isprobali, testirali, neke i radili 15-20 godina, Skyway daje jednu novu dimenziju, jedna moderna kompanija koja omogućuje običnim ljudima da dođu do nekih sredstava gdje inače takvu mogućnost imaju samo veliki investitori. Sjetimo se raznih kompanija koje su nastale iz garaže ni iz čega, a danas su velike svjetske kompanije sa 200-300 milijardi e, dolara vrijednosti i dionice koje kotiraju na burzi od 100 do 200 dolara po jednoj dionici. A nekada su se prodavale za manje od e, jednog centa, čak i desetinu ili sto, stotinjak, e, stoti dio centa. A, mi smo sada u mogućnosti da budemo dio jedne takve velike kompanije, Sama kompanija Skyway je 2014. godine u Engleskoj od jedne neovisne revizorske kuće procijenjena na 400 milijardi dolara. Evo vi koji ste bili sada nedavno u Budimpešti, prošli vikend, mogli ste čuti da je Sergej rekao da sada možda vrijedi 20 puta više, Naravno, nemamo konkretnu brojku, ali kada bude na javnoj burzi kompanija, onda ćemo svakako imati točne informacije. Uvijek ljudi pitaju kada će izaći van na burzu, nije to ni toliko bitno. Naravno, mi znamo da će jedan dolar vrijediti jedna dionica, pa zato bi mi požurili kompaniju da izađe van, ali svrha svega ovoga zašto smo mi tu, da jednog dana imamo dionice, a ne da ih prvim danom izlaska na burzi prodamo. Naravno, bit će tu mogućnosti još i ranije, već za nekoliko mjeseci, ako netko se želi riješiti ovi dionica, moći će prodati, kupit će ih veliki investitori, za nekoliko desetaka centi ili za pola dolara, a e, oni će ih zadržati za sebe. E, zato oni imaju, a zato oni koji preranu prodaju nemaju. E, 2010. godine kada su nam nudili bitcoine, onda smo rekli da, da je to prevara, da to neće funkcionirati, da to nije istina. Neki su i kupili na stotine, na, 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 na tisuće, na stotine tisuća bitcoina, pa su jako dobro prošli. Neki i sada kupuju, a neki i sada ne vjeruju. To je tako u današnjem svijetu, uvijek ima nas svakakih i naravno nikada neće svi ljudi isto razmišljati. Ono što ja mogu reći za Skyway, prvo nije MLM kompanija, to volim uvijek naglasiti, zato što mnogi ljudi misli, aha, još jedan MLM koji će postati od nas. Ova kompanija je prije 39 godina, gospodin Eduardović Junicki, razmišljao kako da riješi jedan veliki problem u prometu i on je nadošao na to da projektira, da nacrta, da smisli jedan novi način prijevoza na višoj razini. Dakle, ne na tlu, nego poviše, gdje neće biti problema sa sudarima, sa prometnim nesrećama, neće biti semafora, neće se udarati u životinje i tako je to projektirao da bi prije 16 godina u okolici Moskve pripremio jedan testni park gdje su rađene, rađena prva testiranja. U taj park je uloženo nekoliko miliona dolara i u testiranja i tako dalje. Međutim, naravno za jednu potpuno novu vrstu prijevoza je potrebno mnogo godina. Ako pogledamo samo željeznički promet se već 200 godina koristi. Kad pogledamo povijesti čovječanstva to i nije tako dugo, a opet jel, 200 godina. A sama, sam način prijevoza na tračnicama ne razlikuje se puno. Opet je i prije 200 godina isto išao jedan vlak i sada ide, znači ništa bitno se nije promijenilo, samo naravno vlakovi su postali brži, udobniji, sigurniji i tako dalje. Skyway ima novu vrstu prijevoza na sasvim drugačiji način i vi ćete se danas upoznati sa jednim takvim načinom koji još ne postoji u svijetu, Odnosno do sada nije postojao, a dok se Skyway nije pojavio. Dakle, poznajemo dosta kompanija koje rade određenu, određene vlakove i prijevoz, ali sa jednom ovakvom tehnologijom, i ovim načinom i pristupa i, i sve to. Trenutno Skyway na svijetu nema znači. U tom segmentu konkurenciju ima samo neke sličnosti ili nešto što nalikuje ovome, ali sve ovo preko 140 patenata, 200 znanstvenih radova je gospodin Junicki investirao, tako da je to nešto jedinstveno. I što hoću reći u ovom uvodu, mi možemo biti dio toga. Dakle, vi ste suvlasnici ovoga vozila, ovih tračnica, ove kompanije i svih ovih projekata koje je SkyWay do dana današnjega potpisao. Da li će SkyWay biti najveća građevinska kompanija ili ne, to je sada upitno. Neki kažu da hoće, ali neka bude u prvi deset i vi budete dio te kompanije, odnosno suvlasnici, onda možete računati da ćete dobivati i neku dividendu. Da li će kompanija izaći sljedeće godine na burzu ili ne, ili za pet godina, vi ćete imati dividendu. Tako da cilj je imati što više dionica i biti što veći su vlasnik ove kompanije, jer mi ove dionice namjeravamo zadržati sljedeći 10, 20, 30 godina. Naravno, nikada ih nećemo prodati sve, jer vjerujemo da ovaj način pristupa ova tehnologija i sve što Skyway pruža nudi jednu jedinstvenu mogućnost kompanija ispunjava sve svoje planirane aktivnosti a to nas veseli raduje nas jer svaki dan dobivamo nove informacije i ako ste u toku pratite web stranicu na news uvijek možete čitati nove informacije. Imamo Facebook grupu gdje objavljujemo i one radosne vijesti kada netko od nas postane lider, master, ekspert, a i sve ono što se događa, otvaraju se nove tvornice, potpisuju se novi ciljani projekti, sve nas to veseli jer znamo da kompanija ide u pravome smjeru. Da li kompanija postoji ili ne, ne postoji, to danas više nitko ne postavlja jer se predstavlja na svjetskim sajmovima i već je desetak svjetskih sajmova obišla sa ovom tehnologijom pregovara se sa ministarstvima, sa velikim privatnim investitorima, sa čelnicima banaka, sa predsjednicima država, sa vladama, tako da to više sada nije upitno da li je kompanija ima vjerodostojnost. Dakle mi sada već možemo sa sigurnošću reći da je kompanija na pravom putu. Ovo što sada vidite, to je EU certifikat zaštita inte, intelektualnog vlasništva u EU. To je jako važno. Ovi dana smo mogli pročitati da je u Australiji zaštićen patent i dobili su pet potvrda o tome to je isto jako važno. Nedavno smo čuli prije nekoliko tjedana da je 30. zaštićeni patent bio u Kini. U Kini pogotovo treba se paziti na to. Dakle, kompanija sada osim što izgrađuje brand, sada zaštićuje svoje patente jer zna da će se za 5-10 godina početi pojavljivati konkurencija i kopija Skywaya. zašto je to tako? Pa na samom sajmu u Berlinu gdje sam osobno bio prisutan, Prošle godine u devet mjesecu. Tamo su se već neke kompanije poput Simensa i ostale tako velike, velika imena su se počeli interesirati za Skyway. Naravno, bilo je tu i ponuda da se otkupi kompanija uvijek sa 51% suvlasništvom i naravno ono junitski koji je prvi čovjek ove kompanije, ne želi ni pričati o tome. Jer njegov san nije da postane veći milijunaš nego što je bio, nego on želi ostaviti traga na ovoj zemlji, sada ima 66 godina i želi da ova kompanija izraste u jednu veliku međunarodnu kompaniju koja će ostaviti traga stotinama godina na ovoj zemlji i ja mislim da su na pravome putu. Što se tiče našeg posla, dobro napredujemo. Kompanija je 2014. godine osnovala jedan holding, izdali su 60 milijardi dionica za prodaju i to će podijeliti za male investitore koji sudjeluju sa ukupno 15% ukupne vrijednosti kompanije. Ove dionice se prodaju u malim paketima, već sa mjesečno 25 dolara na rate možete imati određeni broj dionica, a možete uzimati veće pakete i odjednom plaćati, tako da svako si može naći izabrati po svojoj želji i naravno po svojoj mogućnosti. <clears throat> Prošli mjesec, u devetom mjesecu, su prodali za 6 milijuna dolara dionica, a plan je da se sada poveća na 10 milijuna. Od tih 60 milijardi dionica ostalo je još nešto malo više od 8 milijardi i eh, otprilike sada, kada smo ušli u desetu fazu od 15, računamo da će otprilike svaki mjesec i pol dana dolaziti nova sljedeća faza. Naravno u svakoj fazi kompanija smanjuje diskont jer u prvoj fazi su imali veliki diskont, veliki popust, a u svakoj fazi se taj popust smanjuje da bi u 15 fazi za 1 dolar mogli dobiti svega 20 dionica za mali paket ili 40 dionica za veliki paket, misli se na onaj od 50.000 dolara. To je jako dobro smišljeno, jer oni koji su prvi vjerovali, koji su čuli ovu kompaniju, naravno i duže čekaju na svoj uloženi novac. Oni će malo više profitirati, ali mi smo sada još tu od 85 pa negdje do 180, 190 dionica dobijamo po jednom dolaru. I mislim da ništa nismo zakasnili, svi kupujemo još i sada na mjesečne rate, dakle rekao sam svako po svojoj mogućnosti i to je ono što je jako interesantno. Ja vjerujem da je sada ulaganje u jednu novu tehnologiju stvarno pametna investicija, Naravno svaka investicija nosi svoj rizik. Mi ne možemo odgovarati za nešto gdje nemamo mogućnosti upravljati sa kompanijom ili ako se nešto krene po zlu. Tako da ne trebamo sada prodati kuću auto i vikendicu, ne znam, suprugu ili svog muža pa sve investirati u Skyway. Nego jedan dio koji vam nije potreban za život, koji vam je možda višak u kući, to se uvijek tako investira. Ja nikada ne predlažem ni dizanje kredita, ali naravno svako sam odlučuje što želi sa svojim novcem. Bez obzira koliko je velika vrijednost kompanije, dakle uvijek treba paziti. E, naravno, e, ja osobno sam investirao, investiram i e, uvijek kada nekome e, spominjem Skyway ja onda jednostavno kažem, jer često mi ljudi pitaju kako mi radimo e, ja objasnim šta sam ja investirao ne moram ni reći koliko, nije to toliko bitno e, niti da nekoga ne znam da se pohvalim ili, ili da nekoga iznenadim dakle bitno je samo reći koja je ovo tehnologija u što se ulaže ja sam investirao a osoba će sama reći da li, da li želi i koliko i koje pakete jel Imamo, pokazat ću vam jednu vrstu prijevoza koju je SkyWay osmislio za stvarno prijevoz budućnosti, a mi koji smo bili sada u Minsku, nas 5000 na otvaranju jednog ekoteknoparka, prezentacijskog parka, mogli smo vidjeti uživo kako ovo vozilo vozi. Vozilo se zove uni bike i kapacitet od jedne do tri osobe. Brzina maksimalna mu je 150 na sat, a krstareća brzina će biti oko 120 km na sat. Po jednoj traci moći će prevoziti do 7000 putnika po satu a moći će se uspinjati na 45 stupnjeva. Dakle, vrlo, vrlo... Pardon. Vrlo strmo će se moći tako reći na najviše planine ako to bude potrebno. bajka ima raznih izvedenica. Imamo mogućnosti za onako uživanje u putovanju. Zatim E, dakle za opuštanje, zatim za prijevoz tereta na neka daljnja putovanja. Ja sam to zamišljao, evo moram priznati čak donedavno, da će ovaj Unibike biti nešto poput tramvaja, pa ću ja morati otići pješke i tamo se ukrcati i voziti se kao žičara, međutim to će malo drugačije funkcionirati. E, Biće će za poslovne sastanke dok dva putnika putuju na miru pola sata sat vremena će moći ovisni, ovisno gdje će biti ovaj, krajnje odredište gdje će moći dogovarati naravno bit će opremljeni sa e, internetom e, klima uređajem dakle i ljeti i zimi će se uvijek moći zgodno putovati za one koje žele malo se baviti sportom, žele razgibavanje, bit će u mogućnosti posebna sjedala sa pedalama gdje ćete moći raditi određene vježbe za jačanje mišića i za održavanje kondicije. Zatim za obiteljska putovanja sa malom djecom isto tako će biti moguće i naravno za hendikepirane osobe univerzalni Unibike će također postojati. Ono što se meni posebno sviđa kod Unibike-a da će ga svako od nas moći kupiti i imati ga, koristiti ga kao vlastito prijevozno sredstvo. Kako je to zamišljeno? Pa prvenstveno zato što će mreža Unibajka biti rasprostranjena više miliona kilometara. Oni su tu računali čak i nekih ne znam, 70 miliona kilometara po Europi i po Aziji. Dakle, vi ćete kod kuće stisnuti jednu dugme i vaš Unibike će doći do vas. Znači isto kao što je asfalt povezan sa vašom garažom, tako će i mreža Unibajka biti povezana oni će imati jedan poseban e, softver koji će e, koji ćete moći koristiti čak i glasovnim navođenjem. Dakle, jednostavno kad sjednete u Unibike ispred vaše kuće, ukucate krajnje odredište, ne znam, želite otići do Beća, e, ukucate to i Unibike će vas odvesti. Na putu Čete ogladniti moći ćete naručiti ne znam neku hranu, neku picu ili, ili neki roštilj i Unibike će vas odvesti na do prvog restorana, do prvog shopping centra. Dakle, što god zaželite usput jer će biti povezan sa takvim sustavom. Čak ako želite, kao što je gospodin Sergej pričao, sada u Budimpešti Moći ćete si kupiti ne znam, cipele jer ste primijetili da ste zaboravili kod kuće ili ne znam, kupat će gaće ako idete na more. Dakle, usput ćete moći obavljati shopping. Na taj način možete zamisliti znači kao osobni automobil, bez vozača nećete morati voziti, gdje ćete moći uživati u vožnji, razgovarati, bez umora, a naravno uvijek možete i zaustaviti Unibike, bit će zaustavnih traka, odmarališta gdje možete popiti kavu, otići na toalet, dakle sve ono što danas radimo sa osobnim automobilima i znamo da automobilska industrija već nekoliko godina, zadnjih 10-15 godina užurbano radi na automatizaciji za koju znamo da još dugi, dugi niz godina neće moći ostvariti. Dakle, mi sa Unibike-om krećemo sa time. Dakle, vožnja bez vozača, jedna navigacija koja će vas odvesti u željenom pravcu. Naravno to neće biti sutra, ali kroz nekoliko godina će se sve više i više širiti i više miliona juni bajka oni u Skyway-u namjeravaju proizvoditi. Još bi bilo dobro da te juni bajkove proizvodimo mi, a naravno o nama ovisi isto malo o našoj aktivnosti. Sada već mogu reći da nas ima sve više i više nekoliko tisuća na našim prostorima i vjerujem da ćemo im možda dobiti uskoro jednu proizvodnju kao što su Slovaci dobili jer se tamo već gradi, možda će Mađari biti sljedeći, a evo tu smo mi Slovenija, Hrvatska, Srbija, BiH, Makedonija, Kosovo, ta, na, ta naša regija, Crna Gora, dakle tu svugdje se može nešto i naći. E, ono što je još važno za napomenuti, dakle bit će u bajku vlastiti platni promet, dakle vlastiti platni procesor. E, Skyway je odlučio da ide u korak sa trendom i sa svim novostima što se događaju u svijetu vi znate da danas sve više ljudi prihvaća već spomenuti Bitcoin pa i ostale kriptovalute, Ethereum, Ripple i tako dalje, First Coin. Dakle, svi su ti coini sve više i više zastupljeni. Evo sada je Rusija objavila da će ruska rublja biti znači kriptovalutna rublja. Ne znam još točno, nisam upoznat koliko će to kako biti, da li slično kao Bitcoin, ali ide se sve na to. Naravno, svijet interneta, digitalizacije, Facebooka sve to uh, povezuje i mi htjeli ne htjeli moramo biti uh, spojeni sredstvo komunikacije, fiksni telefoni, ko danas koristi fiksne telefone, ja imam tri broja koji mene zovu i koje ja njih zovem, a ostalih tisuću zovem na mobitel i što više zovem na Whatsapp, na Viber i tako dalje. Dakle, vrijeme digitalizacije je sada pred nama, zato se i Skype je odlučio. Mi imamo projekte, skopljene ciljane projekte u Indiji, gdje će u danu biti milion i pol putnika. I sad zamislite da, da nemamo svoj platni sistem, to bi bila velika zbrka. Zato je Skyway odlučio da od 12. mjeseca počinje izdati svoju valutu, koja će se zvati Skyway Coin. Ne znamo točno vrijednost koja će biti, ali naravno pošto smo mi familija Skyway Capital, nas neki 350-360 tisuća, mi ćemo imati prednost da kupimo te kojine novčiće po vrlo, vrlo niskoj cijeni. Oni koji se bave kriptovalutama znaju što to znači. Oni koji su propustili Bitcoin koji danas vrijedi 5,5 do 5800 dolara jer je strašno narastao, a nekada se moglo za jedan dolar kupiti ne znam koliko tisuća bitcoina. Jel? Dakle, ne kažem da će Skyway kojim biti nekoliko tisuća dolara, ali ako sada kupimo za jedan cent, a bude 100 dolara, onda izračunajte koja će biti vrijednost. Osnovna namjena, Skyway Coina će biti sredstvo plaćanja u ovim vozilima. Dakle, više desetaka milijuna transakcija će biti već možda e, za koju godinu u startu, a kasnije i stotinu milijuna. <clears throat> Iz tog razloga će se moći plaćati sa Skyway Coinom, koji će biti dostupan već za nekoliko mjeseci na otvorenoj e, kriptoburzi a svaki koji želi kupiti moći će imati svoj novčanik, svoju aplikaciju na mobitelu i naravno kad bude ulazio u Unibus, u Unispeed, moći će sa svojim mobitelom prisloniti tamo i na taj način izvršiti jednu beskontaktnu uplatu. Nije Skyway to sada smislio, već to postoji. Dakle, onaj... onaj stručnjak koji je osnovao Ethereum već godinu dana radi na Skyway coinu <gled> i to je to se bilo očekivati da ćemo uskoro to imati evo sad od 12. mjeseca još sam zaboravio reći što se tiče unibajka ako vi budete vlasnik jednog Uni bajka vi ćete imati na Juni bajku na računu određene koine ne znam tisuću ili deset tisuća kojina, i kada budete se odvezli do Beča, onda će vam tu skinuti te kojine, znači to će biti cijena prijevoza, a da platite struju za, za taj prijevoz. Naravno, u Unibike-u će biti mogućnosti da i sami proizvodite struju pa ako više okrećete pedale, možda vam i Skyway plati sa kojinima jer ste više struje proizveli. Navodno će se moći do 60 km na sat, dakle sa vlastitom energijom isto pogoniti Juni bajk. Puno toga za razmišljanje. I meni se sviđa ta ideja. I ono što što je najzanimljivije, da ćemo uskoro to moći vidjeti, jer Skyway je do danas potpisao više od 100 ciljanih projekata u vrijednosti nekoliko milijardi dolara. Evo sada smo čuli da je za 50 milijuna dolara su Arapi uzeli još jedan e, ciljani projekt. A ono što je najinteresantnije, već kad pričamo o kojinima, da svi ciljani projekti se od sada... E, rade, znači prodaju za koine. <gled> dakle, ako jedan grad želi kupiti jedan, uh, jedan projekt, uh, on, m, Skyway će mu izdati uh, koine u vrijednosti na primjer 10 milijuna dolara. Grad uplaćuje taj projekt, dobije koine i na taj način se isfinancira. E sad, ako ti kojini narastu, jer će sutra jedan drugi uči sa 50 milijuna, pa treći sa 10 milijuna dolara. Naravno što je veća potražnja koina, to će i cijena kojina rasti. Zakon ponude i potražnje najviše ovisi o cijeni kojina. Tako da bit će tu interesantne stvari. Ja sam imao prilike evo prošiti jedan biti u Zagrebu. Nisam stavljao van u javnost ni ne trebamo još reklamirati jer je bio samo jedan prvi razgovor u gradu kod gradonačelnika primili su me tri osobe koje su glavne i odgovorne za promet u gradu Zagrebu i njima se svidi ovaj projekt tako da su naručili jednu ponudu od aerodroma do centra grada Čekam samo da mi oni pošalju skicu i projekt grada Zagreba pa ćemo poslati u Skyway da im se napravi ponuda i naravno napravit ćemo najvjerojatnije i vizualizaciju. To se posebno treba platiti pa ćemo vidjeti koliko je. Ali ja bih volio vama na jednom od sljedećih webinara pokazati vizualizaciju grada Zagreba. Sljedeći ovaj tjedan u stvari u četvrtak ide mi u Split i tamo ću imati razgovore a evo već spominjemo i Dubrovnik banja luku, beograd, i vjerujem da ćemo imati tu isto puno interesa. I naravno za nas kao reklama će biti odlična kad budemo imali već vizualizaciju. A ako uspijemo i potpisati neki projekt, to će biti samo što bi rekao kristjan ekstra za, za sve. Jel? <gled> testiranja e, za Juni bajk i juni e, bus se vrše neprestano e, stalno se dobivaju novi certifikati za svake brzine i e, evo e, vidite da stvarno dobro napredujemo mi bi željeli da se sutra već vozimo sa juni om ali e, moramo računati na to kada to budemo mogli raditi onda će naše dionice već vrijediti nekoliko dolara na burzi Naši kojini će već vrijediti, evo samo u godinu dana se spominje između 40 i 50 puta. Znači ako bude 1 cent sada cijena jednoga, na godinu u 12. mjesecu bi moglo biti 40-50 centi znači cijena tog kojina. To će isto biti mogućnost investicije. Vi ćete imati mogućnost da kupite sa gotovinom, Skyway koine moći ćete na toj našoj internoj burzi, elektroničkoj burzi koja će odmah biti sada implementirana. Ne znam sada da li će to biti prvi ili drugi mjesec. Moći ćete svoje postojeće dionice pretvoriti u Skyway Coine, a naravno ako imate Skyway Coin to možete pretvoriti u dolar, možete ne znam u kunu, u marku, u dinar ili, ili pretvoriti u Bitcoin. Dakle, to će sve biti otvoreno, ali evo ja neću vas moliti, ali nemojte svoje dionice koje ste platili ne znam, za 1 cent sad prodati za 10 ili 20 centi. Sad čekajte ipak da malo se poveća vrijednost, jer samom izlaska na burzu će biti 1 dolar. Znači, moja preporuka je, ako želite prodati jedan dio, ali nemojte naravno sve. Inače, svake srijede, ćemo imati te, tečaj webinar, za, a tema će biti Skyway Coin. Inače, peta generacija blockchain tehnologije, sada se na tržištu, Bitcoin je prva generacija, a sada se rade treća i četvrta, a naš Skyway Coin će biti peta generacija, dakle najmodernija kriptovaluta na svijetu ovog trenutka i bit će jedina koja će iza sebe imati pravi projekt. Dakle, svaki novi investitor, svaka nova vlada, svaka država koja bude sada investirala, investirat će preko Skyway Coina i to neće biti milijuni. To će biti milijarde dolara koje će se okretati, a vi znate koji pratite kriptovalutu, koje su na prvim mjestima, pa one sa kojima se najviše trguje. Mi vjerujemo da će to biti stvarno jedna super kriptovaluta. Za lajke je potrebno znati samo da će moći kupiti sebi kojine ili novčiće uz vrlo malu cijenu, a predviđa se jedan nevjerojatan rast, a ti koini će se uvijek moći znači, koristiti za prijevoz i naravno ponovo vratiti u neku drugu valutu, da li kriptovalutu ili dolar, euro, to je samo pitanje vaše e, volje. Inače, jedna od novih informacija je da ako budete htjeli svoj bonus u skyway -u izvaditi van, moće, možete na ADV cash već od 30 dolara i od jučer je provizija 0%. Dakle, više nam neće skidati nikakvu proviziju. U roku od 24 do 48 sati vam je novac na ADV cash računu, a od tamo vam je trenutno dostupno za prebacivanje dalje, prodaju ili vađenje na vašu master karticu ako ste ju naručili. Evo, imamo dosta interesantnih stvari. Mi ćemo na našim webinarima isto spominjati sve ono što budemo čuli o novoj kriptovaluti. Ja mislim da prošlu srijedu nije bilo jer niko nije stavio van, ali vjerojatno sada preko sutra će biti webinar. Ima jedna informacija što se tiče u paketima, već je to objavljeno u grupi, ali ja bih volio malo ponoviti sada su ova četiri najpopularnija paketa koje uzimamo, Start, Senior, Steady i Business, napravljena kao u jednom. Dakle, ako želite kupiti, imate tu mogućnost znači, za dva investitora ili za duplo plaćanje. Ovo za duplo plaćanje se zvao Start Plus, a ovo sa dva investitora se zvao Start, tako i Senior, i Steady, i Business. Znači, ako želite ovaj bonus od 2500 dionica možete klikniti na dva investitora i onda ćete platiti 25 dolara i prvi, i drugi i deseti mjesec, ali u roku 30 dana trebate uključiti dva nova investitora, baš uključiti, ako vam je neko uključen i taj plati to ne vrijedi, znači uključiti i uplatiti makar jednu ratu bilo kojega paketa. Jučer sam imao pitanje da li vrijedi paket za djecu, tu ne vrijedi, jer paket za djecu kad kupite to vam se računa kao da je vaš paket. Znači baš trebate dva nova investitora. Ako se ne želite baviti s novim investitorima, onda kliknite za duplo plaćanje, platit ćete prvi mjesec 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25 dolara a na taj način ćete isto dobiti taj bonus dakle samo je to razlika u, e, u tim paketima e, imamo još o, ove pakete e, mi smo predali poslali smo onima investitorima koji nisu mogli zadnji dan pristupiti u back office jer zadnjih 6 sati nije radilo, pa smo dobili jednu mogućnost da kupimo paket po desetoj fazi i da nam to pretvore u devetu. Danas još, do danas to još nije učinjeno, ja se borim da, da to oni ispoštuju. 70 imena sam poslao sa paketima, pa vjerujem da će to ovih dana riješiti. Još i oni koji imaju problema sa verifikacijom telefona, ako vam nije verificiran, opet pošaljite email na euro.support.gmail.com gdje ću vam ja sa šeficom suporta, znači kao i sa ovim ostalima što su poslali, da vam to riješimo ne bi toliko danas o ovim paketima svi u back officeu možete vidjeti, pogledati, to će vam sponzori još objasniti, dati savjet. pa evo čisto da prođemo obično kod dječjih paketa imamo upit kako dobiti ekstra bonuse. Znači prvo treba napraviti verifikaciju djeteta. Znači upisati njegove podatke, skenirati i slikati osobnu iskaznicu ili rodni list i to staviti kad vam verificiraju dijete. Naravno ne mora biti vaše, možete biti i ujak i stric. Kad platite dvije rate odjednom i to imate mogućnost, ne mora biti ni prva druga, može biti druga treća ili četvrta peta, onda ćete dobiti ovi 7500 tisuća. A ekstra bonus 1275 dionica dobivate ako svaku ratu platite na vrijeme. Dakle, evo imate mogućnost da znači, dobijete maksimum broj dionica za djecu. Evo tu se mogu vidjeti ovi paketi koje smo malo prije spominjali. Dakle, sada su oni spojeni, nema više start ili start plus je bilo prije, dakle na jednom možete odabrati. I to je dobro da su napravili, jer često ljudi pogreše, htjeli su uzeti ne znam, biznis plus, pa uzmu biznis, i onda plate samo prvu ratu i onda nemaju onaj dodatni bonus, pa moraju dvije nove osobe učlaniti. Evo razni su paketi, vidite u tablici, već imamo za najmanji paket diskont 20 i to će biti u 15. fazi. Otprilike možemo računati da će svakih mjeseci pol dana, dakle sada je već prodano više od pola dionica u ovoj fazi, znači za svaku fazu znamo da ima 25 milijuna dolara vrijednosti, dionica se prodaju i onda se prelazi na sljedeću fazu. Sutra ćemo imati webinar u 10 sati za regionalne lidere, pa ćemo dobiti još točniju informaciju, ali ja mislim da je negdje oko 13-14 milijuna dolara prodano u desetoj fazi. Znači negdje početkom 11. mjeseca možemo računati na 11. fazu, a kako je Sergej rekao u Budimpešti, u 12. mjesecu bi mogli imati veći, 12. fazu i onda još tri faze, to će odmah početkom godine kreniti. Međutim, evo, burza za kojine, elektronska burza će biti već izgleda dostupna odmah u 12. ili prvom mjesecu. Za svake dionice znamo da dobivamo prvo jedan certifikat od Skyway Capitala, nakon toga se novac svakog petog u mjesecu transferira u holding i onda ako želite za 10 dolara možete si naručiti i izraditi jedan original certifikat, ali to ne morate ako ne želite jer vaše dionice, će biti znači na toj prvo na internoj a kasnije na vanjskoj burzi ako ih ne prodate do, do tada jel a tu možete vidjeti i e, ovaj izvod iz registra e, to ne bude odmah to bude nakon par mjeseci ali tu imate potvrdu znači koliko imate dionica na www.istin.org znamo da možemo provjeriti vjerodostojnost kompanije koja izlazi na burzu znači London i Tokio će biti u pitanju i tako dalje a ovdje imamo upita da kažemo nekoliko riječi o potpisanim projektima <coughs> evo kratko ćemo proći ovu prezentaciju koju inače uvijek držim. Znači dobili su zlatnu kočiju za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. To je već treća zlatna kočija, tu su diplome, certifikati o sigurnosti prometa, zašto Skyway, tehnologiji, danas nećemo govoriti o tome. O tehnologiji uvijek možemo jako puno pročitati na web stranicama, postoje čitave studije. Ako netko još želi kataloga, ostalo mi neki 35 kataloga, 10 dolara ili 9 eura koštaju ovi novi katalozi. Na ove seminare sada u Splitu u četvrtak ću imati, petak smo u Mostaru, subotu smo u Sarajevu i jedan mali sastanak u Gračanici, to neće biti javno nego u kući, ali dakle Split, Mostar i Sarajevo. Sarajevo će biti u hotelu in nemam baš neki e, veliki broj ljudi pa ćemo sjesti za stol i porazgovarati sa potencijalnim suradnicima koje su izvedenice sve. Imamo dakle i vizualizacije ali naravno sada sve više i više e, vozila koja su već jel, izgrađena koja su u funkciji. To je taj eko tehno na 35 hektara. 10.000 ljudi će biti 7. 7. 2. I 18. godine. Ja vas pozivam da zajedno odemo da vidimo taj park stvarno jedan veliki doživljaj za nekoliko stotina eura se može odletjeti u Minsk, biti tamo i mislim da niko neće zažaliti. Tu su rađena prva testiranja, ovo je dakle sve slikano tamo u Eko parku sa našim mobitelima, fotoaparatima da se vidi da stvarno funkcioniraju i da E, ima i videa, to smo vidjeli već <gled> unutrašnjost, evo jedan pravi unibike. To je taj sportski unibike gdje možete raditi tijelo vježbe, vježbati gdje se sve može koristiti. Znamo da imamo luke koje, evo sada sa dvije luke izgleda da ću potpisati ciljani projekt u Indiji. Inače, bilo gdje na svim javnim površinama se ovaj projekt može realizirati, to se posebno dojmilo delegaciji u Zagrebu kod gradonačelnika prošli tjedan, jer su oni mislili da će morati od aerodroma do centra grada, ako uzmu Skyway projekt, raskopati pola grada i kad sam im objasnio malo, bili su oduševljeni. O, točnije kad su vizualizaciju vidjeli kako to funkcionira, onda su shvatili u stvari da je sve to na stupovima i da to vrlo jednostavno ovaj, se može izvesti. Jedno od velikih projekata to su ti pametni gradovi koje će Skyway potpisivati, vjerojatno u Indiji prve gradove, jer znamo da Indija 109 takih gradova želi izgraditi i to će biti isto ove, ovaj, ovaj, veliki projekti kad sam sa Sergejem razgovarao u Budimpešti mu je stigla poruka od Viktora Baburina. Evo kaže da se pohvalimo četiri nova projekta u Australiji. Tako da sam to vlastitim očima vidio. Znamo da su Junitski Baburin bili sada u Australiji gdje su nove projekte potpisivali. Ovo su slike sa sajmova, znači Berlin, Minsk, Indonezija, Indija i sad ponovo u Minsku trećeg do petog. Evo, ovo je jedan projekat koji su 2012. već napravili predugovor, vrijednost 57 milijardi australijskih dolara. Evo, baš u gradu Adelaide, Mogli smo vidjeti sada u vijestima da je bio tamo junijski puno ovaj novih slika. Veliki projekt koji treba isto krenuti u veljači je potpisan za 926 milijuna dolara u Indiji, u državi Jarkhand, grad Ranči, tu povezane u novom katalogu već možete vidjeti te dionice tri godine će se graditi ta dionica, ovo je svečano potpisivanje tamo u Indiji. <gles> ministar transporta Indije, evo sada je u Minsku ministar transporta Rusije, e, jako ugledna ličnost, e, posjetio štand i obećao da će doći u Minsk da pogleda svu ovu tehnologiju. E, Emirati su naručili, znamo, onaj projekt Abu Dhabi, Unijski linearni gradovi, imamo u PDF dokumentu kako će to sve izgledati, i naravno brza pruga između Abu Dhabi i dubaja za 12 minuta treba Unispeed tamo proletiti. U Republici Togo se vrše pregovori, Turska, znamo da je Turska potpisala prvi ugovor, 5,3 km od grada do skijaških centara. Mi smo to htjeli i za Sljeme u Zagrebu, međutim taj projekt je već malte nezavršen. Ići će jedna žičara, oni kažu moderna, ja mislim da se neće moći usporediti sa Skyway-em. Grad Mogilev, vidjeli smo vizualizaciju, vi koji ste 10 minuta prije početka webinara se uključili. Mogilev je grad treći po veličini u Bjelorusiji. Ne znam koliko, mislim da je oko 30 milijuna dolara vrijedan projekt. Zatim, kod Dalai Lame je bio junitski, tu su potpisali projekt vrijedan 30 milijuna dolara a e, biti će povezana rezidencija dala je lame sa gradom, i tu će e, ići dvije, e, ovaj, dvije dionice, i tamo će e, se graditi sa posebnim dronovima završni radovi jer znamo da je to visoki tibet visoke planine i e, to će biti e, jedan od prvih projekata, evo čekamo samo, svi su e, papiri gotovi, dozvole su gotove, samo da se uplati na račun i kreće se u izgradnju. <gled> Zašto smo toliko u Indiji? Pa zato što je to mnogoljudna zemlja, preko 1,3 milijarde ljudi. Svi se oni trebaju voziti. Voze se sa starim vlakovima preko 100 godina. Oni koji su bili u Indiji znaju kako su njihove ceste e, vrlo loše. E, jednostavno nisu modernizirali ovaj ništa. I sada je Indija odlučila izgraditi oko 4 milijuna kilometara e, raznih puteva. I ja vjerujem da će kao što je rekao ministar transporta Indije da žele između 300 i 400 ciljanih projekata potpisati sa Skywayem u vrijednosti od 10 milijuna dolara pa na više samo u Indiji ako budemo radili plus Urugvaj znamo da je brazilska delegacija bila ovih dana u ovih dana prije jedno 15 dana u Minsku Posjetili su tvornice, posjetili su park i taj gradonačelnik tog grada je rekao da će on svim silama utjecati poznanstvom u vladi Brazila da Skyway dovedu u Brazil i da se i tamo počne graditi. Znači Brazil, Uruguay, Južna Amerika, imamo Tursku, imamo Emirate, sada se potpisuju ugovori u Vijetnamu, na Filipinima. Uh, Indija, jel, već poznato, uh, Bjelorusija, Slovačka, i uh, ja vjerujem ako ruski ministar va, ovaj, Prometa uh, dođe u Minsk da će se i sa Rusijom isto potpisivati, jer Rusija je već u parlamentu, jel, uh, legalizirala ovu vrstu prijevoza, da tako kažem. Tako da će biti, ovaj, interesantno i pogotovo što sada sa Skyway Coinom će se sve raditi, to će samo još sve ubrzati ovaj sistem. Las Vegas, Los Angeles, ovo nije potpisani ciljani projekt, nego se pregovara. Ako to budu potpisali, Skyway će ostati 51% vlasnik i tu će biti više milijardi dolara vrijednost toga projekta. Imamo još puno trenutno je rekao ovaj, je Sergej da pregovaraju. Kaže svaki dan nam se neko javlja da li 150 ili 200 novih pregovora, jednostavno imaju dnevno više sastanaka i preko Skype-a i putuju. vidite da su non-stop u avionu kaže Baburin, već ne zna gdje se probudio, jel u Moskvi ili u Indiji, sad Australiji i tako da stvarno evo e, rade. Ovo je stari podatak, dakle prvog tada je bilo 30, a sada znamo da ima čak i preko 100 ciljani projekata. E, neće se toliko otvoreno pričati o tim potpisanim projektima, dogod ne krene u realizaciju. Dok god se to ne uplati, dok ne krene u realizaciju, postoji mogućnost da konkurencija negativno utiče i samo zato neće. Ja im sto posto dajem pravo i odobravam i želim da jako dugo žive i da naprave, odnosno potpišu što više takih ciljanih projekata stvarno je kompanija znači sve radi sve te aktivnosti što su isplanirali sve, sve to funkcionira evo vidjeli ste i ovu tvornicu u minsku to je baš u gradu minsku gdje pripremaju te juni buseve oni ih već štancaju što bi mi rekli Sad trebaju dobiti, znači proširena je tvornica. I sad trebaju dobiti novu halu za skladište gdje će e, proizvoditi i o, te, nakon testiranja. Jer svako vozilo se mora dobro istestirati. I onda se ovaj bit će poslani na ona mjesta gdje će graditi e, ciljane projekte. Dakle, nedvojbeno je da. O, ovaj, ova proizvodnja i tehnologija postoje i da radnici rade uvijek ima otvorenih radnih mjesta najviše se traže stručnjaci na području prometa inženjeri prometa zatim projektanti visokogradnje možete se javiti ako želite evo raditi za dobru plaću u Minsku E, u Minjskoj je stvarno lijep život, miran, veliki grad, nema gužvi, tako da ne morate u Isku, u Njemačku ići, javite se tamo njima u Skyway, pošaljite ove, svoj životopis i zaposlite se pa nam se javite od tamo. I to će nam biti ovaj, e, vrlo interesantno vidjeti da znam da jedan slovenac već tamo radi, ali evo neko možda iz Hrvatske, Srbije, BiH bude bio tamo, to će biti ovaj, interesantno. Kratko, na kraju u marketingu, imaju fantastičan marketing plan. Jučer sam razgovarao sa Samirom iz Gračanice, Znamo da je postala novi lider, isto kao i Mehmed iz Rijeke. Ovom prilikom bi im čestitao. I Ljudi se raduju, mi se radujemo tuđem uspjehu da, da se postižu rezultati. Ovo je jedan fantastičan marketing plan gdje vi u trenu dobivate bonus. Uvijek ljudi pitaju kada je isplata. Pa nema obračuna. E, ako ste vi danas napravili, e, prodali jedan paket, u vašoj mreži u 16 sati, u 16 sati jednu ili dvije minute vaš novac je dostupan na vašem bonus računu. <clears throat> Imamo nekoliko poslovnih nivoa, to je partnerski nivo gdje već u samom startu dobivate 15% na direktne 4, 2 i 1%, znači do četvrte dubine. Ako ste konzultant, već dobijate do pete dubine, lideri, evo imamo sada 67 lidera u našoj regiji, tri direktne osobe sa 200, vi imate 200 ukupna investicija 2000, postajete lider i već dobijate do šeste razine. Zatim master, ako imate tri lidera, nema nikakva muzika u pozadini, dakle nešto kod vas svira. Masteri, imamo koliko devet mastera u našoj regiji, tri lidera trebate imati direktna i onda iz dubine do devete dubine dobivate proviziju. Ekspert, 3 mastera i dobijate do 20. dubine. Top ekspert imamo ih 13, dobijate do 24. dubine, znači od 17, 7, 5, 4 i tako dalje. Top ekspert imaju još 1%, njih 13 dijeli svjetski promet i to je isto 4-5 dolara mjesečno. Dobro dođe za potrošiti na, na neke korisne stvari. A oni koji su marljivi, koji imaju više ljudi u prvoj liniji, već sa 5 prodanih paketa, ovo ide u mjesec dana, znači svaki mjesec, dobijate još 1%. Znači osim 15% dobijate još jedan. sa 10 prodanih paketa dobijate 17%, a preko 20% ili više dobijate 18% direktno, to je jako lijep bonus koji možete iskoristiti, poslati van na vaš bankovni račun, na Bitcoin račun ili kupiti, platiti sebi ovaj paket, ratu svoju, dakle sve vam je odmah dostupno. Evo, ja mislim da je ovaj projekt, ono što se danas nudi na Našim, na našim tržištu, ako gledamo MLM kompanije, još uvijek imamo kompanije koje rade sa prodajem razno raznih proizvoda, sad već imamo nekoliko tisuća vrsta džuseva, svi su oni zdravi, svi su oni skupi, koštaju 100-150 eura za jedan mjesec, to se pojede, popije, najčešće ništa ne ostane, nikakvu vrijednost ne osjetimo, ali uvijek ima marketinški trik u svemu tome, oni to proizvode za 50 dolara ili za 3 dolara, a proda se za 100, 150. To nam je svima jasno, svi moraju zaraditi. Onda imamo sve te silne kojine koji se svaki dan pojavljuju, neko osnije jednu kompaniju, smisli kako će se zvati novi coin, stavi na tržište i ljudima bacaju, evo imamo nove koine, svi ćete se obogatiti. Ono što ima glavu i repa, jedan pravi projekt, ja mogu reći da je to jedino Skyway u ovom trenutku, i mislim da oni koji nisu investirali, a znaju za Skyway, nisu razumjeli a oni koji još nisu čuli to je ostalih nekoliko milijardi ljudi koje mi možemo obavijestiti. Nažalost pakete Dionisa nećemo imati za sve jer ovih 8,5 milijardi će otići za nekoliko mjeseci do 15. faze. Ali i tada će se moći učlaniti i kupiti na unutarnjoj internoj burzi. <clears throat> dakle ja sam radio neke poslove gdje se samo na toj internoj burzi moglo kupovati pa smo super prošli. Jel? Tako da će i to da biti vrlo interesantno ući ljudima i kupovat će po 40, po 50, po 80 centi. Već se na internoj burzi kad se približi na 90 centi onda kompanija nema izbora, mora odmah pod hitnom postupku izaći van na vanjsku burzu. Dakle, bit će interesantno. Novim investitorima koji budu ulazili, bit će interesantni paketi coin, naravno i nama. I da ponovim, dionice će moći pretvarati u coine. Coini će biti na otvorenoj burzi gdje će se moći prodavati za bilo koju kriptovalutu ili za neku valutu koju vi koristite, dolar, euro, forinta kuna, dinar, sve je ostalo. Mislim da je jedna lijepa budućnost pred nama, mislim da smo u pravo vrijeme ušli u ovaj posao, pa i onaj koji je kupio najmanji paket od 250 dolara, jednog dana će moći nešto sa time, da li da proda ili dionice ili će sačekati da dobiva godišnju dividendu, u svakom slučaju mi smo vlasnici ovih, ovih 100 ciljanih projekata i budućih nekoliko tisuća koje će Skyway izgraditi u počitavom svijetu. Mislim da smo na pravom putu, već možda previše ponavljam, ali svi koji smo išli na te seminare koji smo išli u minsku berlin u rigu u slovačku vidjeli smo da ovaj posao rade i ozbiljni ljudi tu imamo i velikih investitora koji su više milijuna dolara investirali u ovaj projekt a oni koji kupuju ciljane projekte ima i milijunaša ima i milijardera ako su oni povjerovali da je Skyway dobar pa onda mislim da možemo i mi. Evo, da vam ne oduzimam dragocino vrijeme, drago mi je da ste bili sa nama, kao što sam rekao na početku, već mi je nedostajalo i vidimo se ovaj tjedan sa Spličanima, sa Sarajlijama, Mostarcima, Gračan, Gračancima i tako dalje i sa ostalima. Hvala vam lijepo i vidimo se usko. A sljedeći tjedan, subotica i Beograd, jel 24. i 25. čini mi se da ste i napisali, tako je. 24. subotica i 25. Beograd. Evo, laku noć svima i ugodnu večer.